Dobar dan i dobrodošli u još jedan podcast All In. Drago mi je što evo, po prvi put imamo jednog muškarca u studiju. Ivan Perizel, magistar kineziologije, kineziterapeut, Halloween instruktor i predavač i trener u plivačkom klubu Natator. Dobrodošao, Ivane. Hvala vam na pozivu, dobar dan svima. Hvala na predstavljanju. Plivački klub Natator, za one koji ne znaju, je klub koji je osnovala naša poznata paraolimpijka Ana Sršen 2003. godine. Rade po konceptu Halloween metode, Halloween konceptu, pa evo, možeš nam nešto više reći prvo što je to Halloween koncept i kako radi vaš klub? Pa evo ovako, Halloween koncept je prije svega osnovao James i Phil McMillan, dvoje Britanaca, 49. godine prošlog stoljeća. Jedan poseban koncept koji u biti je osjetljiv dosta na rad s populacijom, odnosno s djecom s teškoćama u razvoju, znači jedan prilagođeni pristup. A prilagođen je na način da uvažava nekakve zakone hidrodinamike i hidrostatike u njihovom procesu učenja plivanja. Znači dosta je osjetljiv i obzirom da tada u to vrijeme nije postojala nikakva škola plivanja za djecu sa teškoćama u razvoju, oni su osmislili svoj koncept i od tada se to u biti razvilo. Tada su došla nekakva udruženja Halloween. Prvi Halloween klub koji je nazvan Pingvini, a Pingvini iz razloga jer su pingvini nakon nespretni na jednom kopnenom dijelu, a u vodi su doslovno strijele. Tako da, eto, iz tog razloga je nastao Halloween koncept. Mi smo ga u Hrvatskoj uveli krajem oko 2007. 2008. Ana je započela sa svojom edukacijom. Prošlo je nekoliko polaznika Halloween tečaja. Ja sam od 2012. 2013. u tome i sad upravo se educiram za predavača. Trebao bih polagati uskoro, nadam se, ispit za predavača, Ana za senior predavača. Mm-hmm. Znači radite edukacije za trenere. Tako je. Koliko imamo educiranih Halloween trenera? Pa nekoliko stotina je trenutno prošlo polaznika kroz Halloween tečajeve koji su se organizirali u Hrvatskoj. Licenciranih Halloween trenera sad točno ne znam broja, ali ima ih blizu sigurno 100. Halloween smo kroz različite projekte proširili po Hrvatskoj. Ana je konkretno kroz jedan projekt u suradnji sa Alijancom pokrenula škole plivanja kroz Halloween koncept u nekoliko hrvatskih gradova. To je bio Osijek, bili su Vinkovci, Slavonski Brod, započelo se u Zadru, Rijeka i tako dalje. Znači nekoliko gradova i u dosta tih gradova je taj koncept se nastavio dalje razvijati. Od tada nam sad potiču nekakva današnja djeca, odnosno budući paraplivači, za nekakve buduće uspjehe hrvatskog paraplivanja. Mm-hmm. Koliki broj djece imate? Jel imate neki broj? Koliko je zapravo djece na nivou cijele Hrvatske, a onda i kod vas u klubu? Pa na nivou cijele Hrvatske nekoliko stotina djece sigurno koji su uključeni kroz Halloween koncept. Kroz plivački klub Natator prolazi preko 100 i nešto djece na godišnjoj bazi. Znači to su do sada već preko nekoliko tisuća djece. Kroz sav ovaj niz godina. Od nekoliko tih stotina djece pokušavamo razvijati naše paraplivanje, ali ne samo paraplivanje, nego djeci omogućiti socijalnu integraciju. Ono što prvenstveno danas fali, odnosno nedostaje, dosta te socijalne uključenosti djece sa teškoćama u razvoju. Tako da ovim putem bih pozvao sve klubove, trenere, profesore tjelesne i zdravstvene kulture da probaju djecu sa teškoćama u razvoju što više uključiti u nekakve ili sportske aktivnosti, ali i tjelesnu i zdravstvenu kulturu koju znamo da većina djece ima nekakve potvrde liječničke, da ne moraju se baviti tjelesnom aktivnošću. Dovoljno je tu tjelesnu aktivnost samo prilagoditi svakom tom djetetu, znači na onoj razini na kojoj oni mogu raditi. A smatram da su treneri, odnosno profesori tjelesne i zdravstvene kulture dovoljno educirani da bi to znali prilagoditi. Da. A recite mi kako, na koji način izgleda vaš trening jedan? Kakav je koncept? Zapravo dijete dođe, prijavi se, da li prolazi neke testove, kako se formiraju grupe? Pa ovako, imamo cijelu strukturu rada u biti u klubu koja je posložena od poduke plivanja, znači nekakvi programi u bazenu za neplivače. Imamo dva paralelna programa koja se odvija. Jedan je Fred Swim Academy za djecu i mališane, odnosno i za bebače koji nam kreću od 4. mjeseca starosti.
A drugi je Halevi koncept o kojem smo sad nešto rekli. Ta dva koncepta, znači jedan je osjetljiviji za djecu sa teškoćama u razvoju, drugi je više namijenjen za djecu koja nemaju nikakve teškoće u razvoju, ali ni jedan ni drugi ne isključuju da se djeca uključuju u jedan ili drugi program. Bitno je samo da li imaju nekakve kontraindikacije za taj program. Nakon što djeca nauče plivat kroz jedan od ta dva programa, radimo integrirano. Šta to znači? To znači da djecu spajamo u školi plivanja. I da je postotak naše... plivanja, sa djecom tipičnog razvoja. Tako je. Znači, radimo integrirano. Što bi značilo da djeca bez teškoća u razvoju su nekih 50%, isto tako i 50% su djeca sa teškoćama u razvoju. Šta to opet znači? To znači nekakvu socijalnu integraciju, da jedni druge guraju u svome uspjehu. Znači, postaju svjesni jednih drugih. Sad, da li će neko biti za natjecateljsko plivanje, da li će neko biti za rekreativno-rehabilitativno plivanje, mislim da je to manje važno. To će svako vidjeti na svoj način, ali bitno da oni potiču da postaju svjesni jedni drugih kroz cijele te programe kluba. Kako djeca tipičnog razvoja prihvaćaju djecu s teškoćama i na koji način radite na toj inkluziji kroz sport? Pa što ih ranije upoznate sa djecom, da postoje sa djeca sa teškoćama u razvoju, to oni vrlo, vrlo lako prihvaćaju. Znači, bit će onih prvih pitanja. Bitno je da im roditelji, treneri, profesori tjelesne zdravstvene kulture to jako dobro objasne. Znači, o čemu se radi, da je možda samo potrebna određena mala prilagodba. A kasnije vjerujte da razlike nema. U biti ja kroz svoj rad tu razliku ne vidim. Razlika je samo u prilagodbi, da li ulaska, izlaska u bazen, prilagodbi nekakvog rekvizita i tako dalje. Tako da djeca kroz svoj rad guraju jedni druge, ajmo to tako reći. Znači potiču jedni druge i potiču da izvuku ono najbolje iz sebe. A kakva je uloga roditelja? Pretpostavljam da i roditelji igraju veliku ulogu u tome na koji način će djeca biti prihvaćena u svojoj sredini. Definitivno jako velika uloga. To se vidi kroz nekakav taj odgoj. Ono što je bitno da roditelji isto tako moraju biti osviješteni da postoje takvi nekakvi klubovi koji rade sa djecom sa teškoćama u razvoju. Isto tako da kroz tu socijalnu integraciju mogu dobiti puno više. Isto tako djeca i kroz natjecateljski sport mogu jako puno toga ostvariti u pitanju ili u vidu nekakvih sportskih stipendija, u vidu dodatnih bodova za upise u srednje škole, upise na fakultete. Isto tako kroz ta natjecanja djeca mogu upoznati svijet, što možda nikad ne bi imala priliku na neki drugi način. Tako da mogu postići čak i više nego djeca koja nemaju teškoće u razvoju. Samo je pitanje da roditelji to osvijeste, da budu educirani oko toga i da se jednostavno uključe i krenu s time. I da ih naravno potiču dalje u tome, u tom razvoju. Treba se uključiti i krenuti, to je ono najbitnije i najvažnije, odlučiti se na taj prvi korak. Spominjali ste plivanje za bebe i mališane, zapravo vi ste i voditelj te edukacije. Fred Swim Academy metode zapravo. Pa o čemu se radi? Pa ta metoda je inače metoda koja potječe originalno Njemačka, Austrija, to germansko nekako područje. Ima jedan poseban rekvizit koji se zove Fredo kolut. Taj kolut, za razliku ako ste vidjeli one kolutove koji su oko tijela, oko struka, to je jedan poseban kolut koji je poput polubijesca, znači otvoren je na leđnom dijelu, ima jednu trbušnu komoru i ima dvije leđne komore koje kad se zatvore dijete u jednom optimalnom položaju za aktivnosti u vodi. Znači nije u okomitom položaju, nego je u ležećem položaju, što smatramo da je optimalan hidrodinamički položaj za daljnji rad. Djeca kad se rode imaju taj nekakav refleks koji mi zovemo žablji refleks, pa imate ono onako dvostruko odgurivanje sa nogama i taj refleks mi u biti nastojimo iskoristiti za edukaciju plivanja. Znači potičemo ga da se dalje razvija kroz nekakve rekvizite, igrice, pjesmice, suradnju sa roditeljima, naravno koji ih i dalje potiču da to razvijaju, a onda kasnije kroz taj pokret razvijamo nekakav prstni udarac noge i plivanje. Znači roditelji su uključeni u taj trening? Što više, to bolje, da. Koliko djece imate uključeno sad trenutno u program? Pa zbog pandemije je nešto taj broj manji, jer smo ograničeni brojem djece koji mogu biti u bazenu, odnosno brojem roditelja. Tako da smo trenutno na ukupnoj brojci oko 350 do 400, a kad smo u punom kapacitetu ide čak taj broj do 500 članova. Znači članova, ne govorimo sad djeci sa teškoćama, nego ukupan broj članova. Znači zainteresiranih ima? Ima svakako, pogotovo sad kad je bio ovaj lockdown, jako smo puno upita dobili za uključeno plivanje, jer mislim da je svima dojadilo biti doma i bez aktivnosti, jer je osnovna ljudska potreba za pokretom.
Tako je. A imate puno članova koliko vidim, na koji način se roditelji mogu uključiti, svi zainteresirani i postoji lista čekanja. Jel? Svjedoci smo evo, u razgovoru s nekim kolegama koji imaju slične programe i uglavnom sportske programe. Velika je gužva, navala, pogotovo nakon pandemije. Pa evo, kakva je situacija kod vas? Nažalost, mi isto također imamo liste čekanja. Jer oni roditelji koji su i prije bili kod nas imaju nekakvu prednost prilikom upisa i nastavka tih aktivnosti. Prilikom ispisa ili odustajanja određenog člana mi nudimo taj program za nekog drugog. Pitali ste me za ulogu roditelja. Uloga roditelja je definitivno najveća jer za dolaske na bazene djeca ovise o roditeljima. Znači minimalno do 14. 15. godine dok ne budu nekako samostalni da mogu sami doći. A ako su djeca nepokretna vezana za kolica, opet su ovisna o roditeljima. Znači, roditelj je taj koji ih doslovno mora fizički dovesti na bazen, mora pričekati na bazenu i tako dalje. Tako da nekad je moguće malo teško motivirati roditelje i razumijem tu situaciju da je jako teško uz današnji način života i stil života, ali uloga je ogromna i jako puno razvoj djeteta ovisi o pristupu roditelja i zalaganju roditelja, odnosno ulaganjem svoga vremena u razvoj djeteta, naravno. Trenutno provodite jedan Erasmus Plus program, Let's Swim, jel tako? Pa o čemu se radi i koje su sve zemlje uključene u taj program? Pa imamo nekoliko zemalja koje su uključene. Trenutno to je plivački klub Velenje iz Slovenije. Imamo udruženje Halevik iz Srbije, iz Novog Sada. Ja kao tajnik Međunarodne Halevik organizacije sam ujedno predstavnik Međunarodne Halevik organizacije koja sjedište ima u Danskoj i Halevik Poljska, znači nacionalna asocijacija iz Poljske. Kroz taj program pokušavamo povećati socijalnu integraciju djece sa teškoćama u razvoju, povećamo osvijestiti klubove, trenere i profesora tjelesnog da uključe tu djecu sa teškoćama u razvoju u što veći broj sportskih aktivnosti. A isto tako omogućiti toj djeci jedan vid i oblik natjecanja da osjećaju to, da dobiju taj osjećaj postignuća, a jedan oblik natjecanja koji nije čisti, ajmo tako reći, profesionalni. Obzirom da ovaj oblik natjecanja ne razlikuje djecu po spolu, ne razlikuje djecu po invaliditetu, ne razlikuje djecu po uzrastu, jer inače u standardnim natjecanjima imate sve te razlike. Ovdje nema tih razlika, ali se radi o nekakvom odstupanju vremena. Znači svaki sljedeći natjecatelj starta sa odstupom vremena od onog prijavljenog vremena i tako da svi u biti na neki način završavaju u isto vrijeme u cilju. Tako da na taj način pokušamo tu djecu uključiti u nekakav vid natjecanja, taj osjećaj postignuća koji je bitan da oni isto tako osjete. Jeste uspjeli sad s obzirom na situaciju i odraditi nekakve međunarodna natjecanja? Pa mora se pohvaliti da jesmo. Imali smo kroz taj projekt u 6. mjesecu su nam došli svi predstavnici, odnosno naši partneri u Let's Swim projektu. I odradili smo jednu simulaciju gale sa nekih 30-ak naših članova iz kluba. Proveli smo je na bazenu Mladost i bilo je vezano uz edukaciju i praktičnu provedbu. Tako da baš smo zadovoljni. Evo upravo jedan dio tima, nažalost ja nisam mogao ići, bili su u Poljskoj prije 2 tjedna i odradili su nacionalnu Halevik galu i tamo su popratili kako se radi taj tip natjecanja. I da ga kroz naredni period, kroz nekoliko godina je cilj da mi organiziramo međunarodnu galu ovdje u Hrvatskoj. Pa se nadam da ćemo to negdje 2023. 2024. uspjeti realizirati. Super, evo, baš lijepa priča i ima jako puno zainteresiranih, vjerujem. Jel imate neku brojku u tim zemljama koliki je broj djece zapravo koji idu po Halevik metodi? Pa moram reći da je pogotovo u europskim zemljama to puno više osviješteno. Recimo jedna Danska koja ima svoju isto tako nacionalnu organizaciju Halevik. Ima jako veliki broj kluba koji su uključeni i koji pohađaju djeca sa teškoćama u razvoju. Ono što recimo nisam dovoljno, barem ja iz svoga iskustva nisam vidio da rade onako integrirano. Isto tako postoje nekakve separacije.
Sad, da li je to zbog financiranja, da li je to zbog nekakvih drugih pitanja, ne znam. Iako su djeca puno više uključena u nekakve druge sportske aktivnosti i mogu ostvariti se kroz nekakve sportove. Sad, da li je to paraplivanje, paraatletika, paraskijanje i tako dalje. Ali, kažem, nisam vidio baš toliko integracije, to je moje osobno iskustvo. Tako da se nadam da ćemo na neki način to probati pogurati kroz hrvatsko paraplivanje, hrvatski sport. Je se promijenila situacija u Hrvatskoj? Evo, vi ste tu već u programu od 2011. Zadnjih 10 godina. Nekako mi se čini da to ide na bolje, ali evo, usporedbi s Danskom, da općenito taj parasport, odnosno sport za djecu i osobe s invaliditetom, još uvijek kod nas tapka u mjestu. Pa tapka, ajmo reći da tapka napred, ali malim koracima. Onako, sitni, baš koraci. Imamo dosta zahtjeva za uključivanjem u klub, ali dosta zahtjeva, ajmo to tako reći, kroz moje opet osobno iskustvo, nakon preporuke liječnika. Znači, puno više nam se javljaju roditelji kad dođe do nekakvih teškoća, dodatnih teškoća u razvoju po pitanju da li kifotičnog držanja, da li lordotičnog držanja, skoliotičnog držanja, znači problema sa kralježnicom, i onda nas roditelji nazovu, nama je liječnik preporučio, trebali se uključiti plivanje, preporučili su vas kao plivački klub. I sad tu onda dolazi do nekog problema u smislu da drugi klubovi ne prihvaćaju takvu djecu, nego se šalje, ajmo to tako reći, prema plivačkom klubu Natator. I tu sad mi pokušamo osvijestiti druge klubove i druge trenere da mogu proširiti svoje programe, da mogu napraviti nekakvu inkluziju i na taj način podići cijelu tu jednu razinu našeg sporta, i ne samo sporta, nego tjelesne aktivnosti na nacionalnoj razini, na jednu višu razinu. Ali za to zapravo treba jedan stručan tim ljudi koji vi imate u svom klubu, pa evo, o kojim je stručnjacima riječ, imate jedan multidisciplinarni tim, puno stručnjaka, čak i zapošljavate, evo, jedno pozitivne stvari, lijepa vijest, osobe sa invaliditetom. Pa trenutno je to tim od nekih 10-ak trenera u našem klubu. 50% naših zaposlenih su osobe s invaliditetom i uglavnom su to i sportaši koji su prošli kroz naš klub, tako da imaju i tu mogućnost, znači, da ostanu i da dalje budu uključeni u parasport, ako ne već natjecateljski, rekreativno, da ostanu, da se educiraju, da postanu nekakvi treneri koji dalje mogu onda nekako svoje iskustva prenijeti na sljedeće generacije. Također moram naglasiti da smo i klub koji zapošljava 50% žena je uključeno u naš klub kao trenerice. I što se tiče multidisciplinarnosti, moram spomenuti da su tu kineziolozi, da su tu studenti, odnosno koji su završili višu trenersku školu. Također imamo fizioterapeute koji su uključeni, i ono što još moram naglasiti, sad imamo problema zbog pandemije, ali do pandemije smo imali jako veliki broj volontera koji prolaze kroz naš klub. Na godišnjoj bazi to bude 20 do 30 minimalno, što fizioterapeuta, što studenata sa kineziološkog fakulteta koji prođu kroz klub, a oni koji se vide u nekakvom tom dijelu, da pače nudimo i mogućnosti da li honorarnog rada, da li daljnje edukacije, i onda kroz određeni period vremena da ostanu raditi i da budu dalje involvirani u rad kluba. Super, ja se moram pohvaliti da sam ja tako počeo. Pa od volontiranja onda ste došli. Od volontiranja i kroz sve programe kluba u biti sad do nekakve natjecateljske razine. Jedna motivacija za volontere koji imaju neke ambicije da ostanu u plivanju i u sportu. Mogu se svakako javiti. Pa možda evo za kraj jedna poruka roditeljima. Zašto odabrati baš plivanje i kome se javite? Evo, imate sigurno Facebook, Instagram stranicu, web stranicu. Pa zašto se uključiti u plivanje? Evo, mislim da još nismo spomenuli da smo mi ove godine imali 2 paraplivača koji su nastupili u Tokiju. Tako da kroz sport roditelji možete se uključiti, da pače. Djeca mogu jako puno dobiti. Spomenuli smo te stipendije, spomenuli smo bodove, posjećivanje drugih zemalja. Znači, jako puno vam se otvara mogućnosti. A o benefitima za zdravlje mislim da ne moramo puno govoriti. Tako da mi vas pozivamo da se uključite, da budete aktivni, da djeca potiču jedni druge na rad, da djeca bez teškoća postanu svjesni, djeca sa teškoćama u razvoju, da na taj način podižemo razinu našeg društva općenito.
I što se tiče nekakvog kontakta, imamo našu Facebook stranicu, imamo Instagram stranicu i također web stranicu na tator.hr. Ondje su obrasci za programe koje možete ispuniti, također linkovi za plivanje beba i mališana na koje se također možete prebaciti i uključiti. I nakon toga samo čekate da vam se neko javi od trenera koji vode naše mailove i web stranice i da vam kažu gdje vas možemo uključiti na koji način. Hvala Ivane što ste bili moj gost danas, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi.